Hvaljeni Isus i Marija, dobrodošli u Izdvojeno. Zagrebačku župu Svete obitelji utemeljio je nadbiskup Antun Bauer kao petu župu u radničkim dijelovima Zagreba koji se tada užurbano razvijao. Prva inicijativa za gradnju crkve na kanalu i Sigečici potekla je još u kolovozu 1933. Kamen temeljac postavljen je nakon brojnih poteškoća, a blagoslovio ga je tadašnji nadbiskup koadjutor Alojzije Stepinac 27. lipnja 1937. Zagrebačku župu Svete obitelji utemeljio je nadbiskup Antun Bauer kao petu župu u radničkim dijelovima Zagreba koji se tada užurbano razvijao. Prva inicijativa za gradnju crkve na kanalu i Sigečici potekla je od članova Hrvatske seljačke stranke još u kolovozu 1933. Kamen temeljac postavljen je nakon nemalih poteškoća, a blagoslovio ga je nadbiskup koadjutor Blaženi Alojzije Stepinac 27. lipnja 1937. U monografiji Župa Svete obitelji, prošlost i sadašnjost na kanalu prikazan je povijesni hod te mjesne crkve prije i nakon osnutka župe, ali i crtice i brojne fotografije iz prošlosti župe, kao i situacija nakon demokratskih promjena. Imenima i fotografijama predstavljena su duhovna zvanja i svećenici porijeklom iz župe, ali i oni koji su na župi djelovali, a tu je i župna statistika od osnutka do 2014. godine. Iz povijesti župe Svete obitelji izdvojeni su događaji koji su neposredno nakon Drugog svjetskog rata teško pogodili župu. Jedan od njih bilo je uhićenje župnika Petra Kovačića 1945. Župnik je u zatočeništvu najprije osuđen na 6 godina, a nakon žalbe osuđen na smrt i pogubljen iste godine. Međutim, gotovo 2 godine nije se znalo ništa o njegovoj sudbini. Sama crkva opisana je kao misijska ili kolonijalna crkva u siromašnoj radničkoj ili misijskoj četvrti, a njezina umjetnička oprema i unutarnje uređenje, u kojoj sudjeluju župljani, obitelji i osobito žene kao umjetnice i donatorice, upućuju na to da je tada uistinu bila sagrađena i opremljena obiteljska crkva posvećena Svetoj obitelji. A s nama je večeras velečasni Danijel Dukić, župnik župe Svete obitelji ovdje u Zagrebu. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Uvijek je. Više od 80 godina zapravo postoji vaša župa u kojoj ste danas župnik. Sada je to prilično velika župna zajednica. No, počeci su bili teški kao i svugdje u svijetu. Bile su to teške godine, 1930 i neke. I idemo za početak objasniti zapravo na koji način je osnovana ova župa. Prema onome što znamo, utemeljio ju je nadbiskup Antun Bauer. I krenula je uskoro i gradnja crkve, međutim, taj dio u tim uvjetima i okolnostima bio je prilično težak. Pa da, naša župa Svete obitelji, iako ima manje od 100 godina, ima baš bogatu povijest. I nekako i temelji župe su u tim dramatičnim vremenima širenja grada Zagreba. To je vrijeme kad se doseljavale su se tisuće i tisuće ljudi, radnici, to vrijeme industrializacije. Brojne obitelji su se doseljavale u taj dio grada gdje nije još bilo niti jedne župe osnovane, nego su svi išli u one jedine 4 koje su bile glavne do tada. Sveta Marija na Dolcu, župa Svetog Marka, Sveti Petar u Vlaškoj, Sveti Blaž. Tek je župe su bile u centru. Bilo je potrebno osnovati župe za svo to novo stanovništvo. I onda je glavna zadaća pripala mladom tadašnjem biskupu koadjutoru Alojziju Stepincu, koji je jako dobro organizirao župnike i vjernike, jer je baš trebalo u tom organizacijskom smislu sve pripremiti za osnivanje i gradnju tih novih župa. Evo, među tim župama je bila i župa Svete obitelji na današnjem kanalu. Više se u stvari taj naziv prije koristio. Crkva se nalazi na križanju danas, znači
Držićeve i Vukovarske. Onako pomalo samozatajna u tom gradskom prometu. Crkvica među drvećem sa malenim tornjem kao jedna oaza u gradskoj vrevi gdje puno ljudi dolazi slaviti dragog Boga. Mnogi u prolazu dolaze pomoliti se ispred crkve kod svima omiljenog križa. I evo, imamo ga i ovdje na ovoj fotografiji. Rekli smo, kamen temeljac je blagoslovio tadašnji nadbiskup koadjutor Blaženi Alojzije Stepinac 27. lipnja 1937. A sami ovaj križ postavljen je još ranije, 1934. I jako mi je drago da imamo kod vas sačuvane ove stare fotografije. To je doista rijetkost pronaći ovako stare fotografije gdje se onda ipak može zornije prikazati kako su ljudi živjeli, kako je grad tada izgledao. Sama okolica, vidimo da tu zapravo osim par kuća iza njih nema ništa drugo. Da, da. Evo i taj križ na istom tom mjestu i dalje stoji, jednak, nepromijenjen, iako se oko njega sve promijenilo. Jako je lijepo vidjeti kako, evo, ma skoro u svakom trenutku kad netko ide pogledati taj križ, vidi se da netko tu moli. Zgodno mi je rekla nedavno jedna gospođa iz Novog Zagreba da nije stigla ove godine nikamo na groblje otići, ali onda je ona iz Novog Zagreba došla tu kod tog križa zapaliti lampion i pomoliti se za svoju obitelj. Koje je jedno malo hodočasničko središte za cijeli grad koji, evo, vole ljudi ovdje pohoditi i ovdje baš se pomoliti. Taj križ baš povezuje nekako sadašnjost sa povijesnim trenutkom onog razdoblja kada je postojanje župne crkve bilo želja, pa plan, pa realizacija i sada se u tom duhu i dalje živi. Da. Kada ste rekli kako je gospođa rekla da je došla upravo tu pomoliti se za svoju obitelj, naravno crkva je posvećena i župa je župa svete obitelji, ali iz svih ovih zapisa koliko možemo vidjeti i sama gradnja je zapravo bila utkana i protkana obiteljima, jer to su bile obitelji koje su davale sve ono što su mogle i kako su mogle, kako bi imale i izgradile svoju crkvu, i to je doista prekrasno ovako začitati nakon ovoliko godina koliko je to njima značilo i koliko su sebe dali u tu crkvu koju danas, kao što ste rekli, gledamo među svim tim zgradama u toj vrevi, baš nekako u samom bilu tog, na tim žilama, kucavicama grada koje su doista pod opsadom prometnom noć i dan. Pa baš je nekako to Božja providnost da je naziv župe, župa svete obitelji, ne samo naziv, nego i realnost od samog začetka župe. Jer je i tada uočeno kako je puno mladih obitelji u toj župi, puno parova, i onda su svećenici primjećivali već koliko je potrebno s njima i raditi da bi se parovi i vjenčali, da bi imali djecu, da bi živjeli kršćanski. Ti bračni parovi su sudjelovali i u prikupljanju novčanih sredstava da bi se crkva sagradila. I to je baš bio najveći dio svih tih teškoća, osigurati sva potrebna materijalna sredstva među tim radništvom. A i danas u vrijeme kada obitelji doživljavaju baš jednu i krizu identiteta i kada se različiti drugi oblici života i suživota žele prikazati jednako vrijednim, i obitelji doživljavaju jednu svoju krizu, i onda uvijek nekako i postojanje te naše župe, župe svete obitelji, podsjeća upravo na svetu obitelj i na taj jedan glavni uzor obiteljskog života. Baš u tom smislu lijepo danas djeluje i molitvena naša zajednica, molitva za nerođene, gdje isto obitelji mole za nerođenu djecu i za sve žrtve tog tužnog grijeha, ali da bi toga bilo što manje, odnosno da bi djece bilo što više. Postoji još jedan, nažalost, tužni zapis i događaj u povijesti vaše župe, a to je uhićenje i osuđenje župnika Petra Kovačića iz 1945. To je još jedan dokaz o tome koliko je i onda bilo teško svjedočiti vjeru i biti
onaj koji će se boriti za svoju vjeru, za svoju crkvu, za svoje mjesto na taj način u svijetu. Pa možemo evo par riječi o tome zapravo. To je bio prvi župnik. Točno. Prvi župnik Petar Kovačić. I tu se pokazuje koliko su već te prve godine župe bile dramatične, strašne. Upravo na području naše župe, ono područje gdje se danas nalazi autobusni kolodvor, je na kraju Drugog svjetskog rata, nažalost, bio logor koji su partizani osnovali i tamo sabirali mnoge vjernike, mnoge Hrvate i druge ljude iz naše zemlje. I mnogi su završili tragično smrtnom kaznom. Među njima je bio i prvi župnik koji je također pogubljen. I to je isto utkano u temelje naše župe koja tim više nosi tu jednu odgovornost svjedočenja vjere i da se ne smijemo bojati svjedočiti vjeru čak ni pod prijetnjom smrti. Da. Župa od tada, naravno, kao što ste rekli, prošla je kroz svakakve situacije. Međutim, evo, tu smo danas veselo govoreći o svim ovim ljepotama i svim radostima koje donosi i župska zajednica i djelovanje unutar vaše župe, od ovoga križa koji je tu kao naravno i simbol i od velikog značaja svim vjernicima, postojan kroz tolike godine, pa onda i danas držeći sve vjernike na okupu. Idemo malo više reći o župi danas. Vi brojite, odnosno imate više od 10.000 župljana. To je sami centar, gotovo pa sami centar grada Zagreba. Kako je biti župnikom u tako jednom dijelu grada gdje doista je onako vreva, gužva, možemo reći pomalo kaotično u svakom dijelu dana? Pa da, mogu reći da je u isto vrijeme to nekako i čast i velika odgovornost. Velika odgovornost da su ti povjerene tolike duše za koje treba brinuti, podjeljivati svete sakramente, brinuti za vjeru svojih župljana. U isto vrijeme osjeća se da je potrebno da nas bude više svećenika. To je stvarno velika potreba, ali svećenika nekako kronično nedostaje. Uz mene još djeluje u župi don Ivan Marčić, svećenik iz Hercegovine koji je ovdje na studiju crkvene glazbe, nastanuje u našoj župi i onda on u studiji pomaže puno također i meni, tako da ima sve te mise, ispovjeda, kad treba ima i krštenje, vjenčanje, što mi je svakako velika pomoć i jedna podrška u radu. Ali samo sjećam da je jako potrebno se dobro organizirati da bih sve stigao ostalo što imamo. I blagoslov obitelji, imamo baš evo, na popisu 2700 obitelji i upravo je već i sada u tijeku blagoslov koji je započeo u adventu. Pa onda sve njih obići, to se treba dobro izorganizirati. Pa onda ih sve i obavijestim unaprijed da ću im doći preko pisma koje im se šalje. Također imamo puno i sprovoda, i krštenja, vjenčanja, vjeronauka. Treba brinuti o raznim stvarima koje ljudi niti ne znaju da mi župnici moramo. I brinuti o računima, plaćanju računa, župna administracija, stalno neki i majstori. To nema kraja ni konca. Ne. Da, to su te kućne obaveze jednostavno koje svi moramo ispunjavati. Možemo samo još zapravo, ja sam malo preskočila, vi ste sa sobom donijeli jednu monografiju Prošlost i sadašnjost na kanalu, kao što ste rekli, da, monografija je župe. Jer to je naziv tog dijela grada kako se nekada koristio kod kanala. Kada je monografija izdana i zapravo što sve možemo naći u njoj? To je jedan zapravo cijeli period od osnutka pa do otprilike današnjih dana. Pa da, to je jedna evo, baš lijepa monografija sa puno fotografija i teksta. Nju je izdao bivši župnik Ivica Zlodi prije 8 godina. Kroz nju je jako dobro prikazana ta povijest župe, kroz fotografije, osvrt na rad bivših župnika koji su ovdje djelovali i ostavili važan svoj životni trag.
Zatim djelovanje časnih sestara, školske sestre Franjevke koje preko 50 godina u našoj župi djeluju i njihov samostan je odmah blizu župne kuće. Nekako smo u istom dvorištu, u jednom suživotu. One jako puno pomažu u župi. I tako nekako sve to prikazuje ova monografija. Baš mogu reći da mi je jedna radost što imamo časne sestre. Njih je nešto više od 20. Pa i onda one isto nose tu jednu odgovornost. I to je baš dobro da one predstavljaju jedan kontinuitet. Jer ljudi dosta dramatično proživljavaju promjenu župnika. Kad jedan župnik odlazi, drugi dolazi. I onda se i puno stvari na župama i promijeni. Neki ljudi možda prestanu djelovati u nekim aktivnostima ili se novi uključuju. Ali kad postoji neki kontinuitet osoba, onda i ono što se izgradilo kroz zajednice ostaje stabilno. A časne sestre prikazuju, one čine taj identitet, tu jednu konstantu. Baš predano služe, prije svega kroz vjeronauke. Zatim u župi djeluju isto kroz župne kateheze, zapravo pričesnike i krizmanike. Zatim vođenje biblijske zajednice, vođenje župnog zbora, sviranje na svetim misama. Svaki dan se svira i pjeva na svetim misama. Što vjernici posebno vole i baš rado dođu. Također briga oko sakristije, misnog ruha, pripreme oltara za svaku svetu misu, paljenje svijeća, otključavanje i zaključavanje crkve. Oko svega toga časne sestre brinu, tako da onda i mi svećenici možemo lakše se usredotočiti na svoj dio, na pripremu propovjedi, ispovjedanje i ostalo. I baš je jedno bogatstvo župe što postoje te različite zajednice u župi. Uvijek su nekako to pjevački zborovi, te zajednice koje okupljaju poneviše vjernika. Tu je mješoviti župni zbor koji se zove po župniku Marijanu Mihelčiću koji je naslijedio Petra Kovačića koji je bio ubijen. Po njemu se naziva mješoviti župni zbor. Tu također djeluju i djeca, dječji župni zbor simpatičnog naziva Čarobne frulice. Onda tu je i zbor, imamo dva zbora mladih, Beatus i Bijeli san. Tako da su nam sve mise evo, pokrivene lijepim pjevanjem. Sada kada ste njih spomenuli, moramo reći dio njih je i ovdje kod nas na Laudatu. Redovito i vješto i prekrasno naravno uljepšavaju i dio su svih naših svetih misa u našoj kapelici koju imamo ovdje na Laudato televiziji i jako je lijepo evo što smo, odnosno što su evo i oni dio te naše zajednice i lijepo to sve zajedno zvuči. Je i posebno lijepo zvuči dok pjevaju. Je. Ono što sam samo htjela spomenuti, doista kada ste rekli zajednica časnih sestara, koliko su dugo tu, taj kontinuitet koji grade zajedno s vjernicima, koliko i nekako možda i koliko ojačavaju svaku župsku zajednicu. Nažalost, sada nismo u prilici toliko čuti da dolaze i da negdje ostaju koliko da se povlače i da u određenim župama ih više nema. Evo, nadam se da će se i to, naravno uz brojne molitve koje su potrebne za takvo nešto, ipak uspjeti mijenjati. Pa da, uvijek je ta potreba za duhovnim zvanjima. Ali realnost je da se stara evo, u našoj župi ima, da su nam tu, da su tako dobre i vrijedne i onda ima i lijepih plodova, tako da djeluju još u župi onda i molitvene zajednice. Imamo gospa Šenštatska, Marina Legija, molitva za nerođene. Jako vrijedan Caritas imamo, koji vode isto naši župljani, naši volonteri. Ta jedna vrijedna grupa koja uvijek organizira neke akcije kako bismo pomagali korisnicima naše župe. Svaki mjesec se nabavljaju paketi hrane. Onda imamo volontere koji opet podijeljuju te pakete u njihove domove. I jako lijepo župljani reagiraju. Imaju taj osjećaj potrebe pomaganja potrebitima.
Tako da i naši volonteri kroz Caritas baš puno tu isto pomažu i to je jedna konkretna onako zajednica sa svojim zadacima. Jako su vrijedni. Spomenuli ste obiteljsku zajednicu, neokatekumenski put. Vjerujem da su među svima onima kojima ste spomenuli, osim i naravno zbora koji redovito sudjeluju na svetim misama, da su među svima njima ljudi koji redovito pomažu i vama i velečasnom Marčiću u svemu onome što obuhvaća i što čini život jedne župske zajednice, od proslave župnih svetkovina pa do samih svetih misa i svega onoga što se kroz tjedan događa u župi. Pa da, malo bih još uskočio, spomenuli ste obiteljsku zajednicu. Baš smo sad u pripremi za osnivanje zajednice mladih obitelji. Nekako se osjeća potreba. Dugo vremena je djelovala jedna obiteljska zajednica koja je kroz ovo tužno vrijeme korone u posljednje 3 godine pomalo utihnula. Tu su i dalje vjernici, aktivni, ali su malo utihnuli ti susreti. Sad se osjeća jedna inicijativa obnove i evo ovim putem bih baš pozvao sve naše župljane koji gledaju. Želimo osnovati sada zajednicu baš mladih obitelji, jer to je specifična naš dio populacije, tih mladih roditelja koji imaju malu djecu, imaju posla tako puno i baš im je potrebna i međusobna podrška da se susreću, da razgovaraju, da si međusobno pomažu i da to doživljavaju kroz župu gdje su svoji sa svojima, vjernici s vjernicima koji međusobno žive vjeru i pomažu se u tom obiteljskom životu. Sad smo pronašli, evo i dogovorili se s jednim našim vrijednim mladim bračnim parom koji će mi pomoći u organiziranju toga. I evo sve mlade obitelji koje ovim putem prate ovu emisiju, neka budu spremni osluškivati župne obavijesti kad ćemo krenuti dalje sa susretima. Pa odlično, onda znači da ste vi kroz ovu prvu godinu od kako ste župnik ovdje dobro se snašli i evo pohvatali te neke bitne potrebe koje vaši župljani imaju. Ja se trudim i trčim oko svega toga. Uvijek uz osjećaj još nije dovoljno, još nismo ovo, još treba ono. Evo, ja se nadam, trudim se da nas je više svećenika, vjerujem da bi bilo i bolje, ali dobro, u skladu s okolnostima koje jesu, trudimo se svi, evo, da bude, da što više udovoljimo tom Božjem planu da se vjera širi i produbljuje u svima nama. Jesmo li preskočili još nekoga od zajednica? Rekli ste da, Caritas je nešto što nekako dosta živi kroz dosta župa, ali vremena su takva da je takvih potreba i dalje jako puno. Stoga je takva zajednica u župi dobro došla. Pa je. Tu se onda u volontiranju uključuju dosta mladi. I to nam je jako draga zajednica. Počeli smo prije godinu dana sa vjeronaukom za mlade. Tu dolaze i srednjoškolci, i studenti, i radnička mladež. Onda im ja održavam naše tjedne vjeronauke. I to mi je posebno drago da su se i oni krenuli okupljati. Zato jer svi znamo da na mladima svijet ostaje. A među njima sam našao brojne vrijedne suradnike u mnogim poslovima kojih ima. Ono, kad god, ne znam, treba recimo pospremiti neku dvoranu, prenijeti knjige, presložiti, napraviti razmještaj, odmah zove mlade, dođite i oni su vrlo vrijedni i sve brzo napravimo. Ili podijeliti pakete u domove naših korisnika, su tu hranu i tu pomoć. Također i onda oni dalje pomažu mi, recimo dok je ovo blagoslov obitelji, pa stavljaju ta božićna pisma u koverter. To se ne dogodi samo od sebe, da 2700 obitelji dobije adresu oslovljenu na svoje prezime u svoj poštanski sandučić. To moji mladi ko pčelice oko toga trče, slažu, nose, dijele, lijepe, režu, slažu. Puno, puno toga. Da. Dobro, to je velika stvar. To ne čini svatko da se posebno pismom najavljuje, tako da i to je jedan iskorak u komunikaciji i odnosu sa župljanima. Pa da.
Vi ste, naravno, sada već je to iza nas, evo, proslavili svoju župnu svetkovinu, nešto za što se svaka župa, evo, priprema tijekom cijele godine, ali je onaj period najbliži prije same svetkovine je najintenzivniji. Mm. Kako ste to učinili ove godine, kako je bilo i kroz posebno vam je vrijeme pred vašu pa baš je intenzivno božićno vrijeme. U sve ovo što se pripremamo za sam Božić i mise zornice koje redovito ima, koje je imao naš Don Ivan Marčić. Zornice prekrasne, raspjevane sa molitvom časoslova, puno ispovjedanja, pa smo već krenuli sa blagoslovom obitelji. Evo, imali smo i jednu trodnevnu duhovnu obnovu kojom smo se pripremili za proslavu našeg župnog blagdana Svete obitelji. Svečanu misu nam je vodio biskup Petar Palić kao dragi gost kojem su se mnogi veselili. Mnogi naši vjernici su i porijeklom iz Hercegovine, pa im je drago da je biskup Petar došao i izveličao naše župno slavlje. Pa da, jedna od stvari isto kroz koju smo se duhovno pripremali je bila duhovna obnova kroz 3 dana na temu kako oprostiti. Pa sam ja to pripremio prema jednoj knjizi. Zašto ste odabrali upravo tu temu? Aha, pa zato što je ona baš jedna tema vjere i sam Isus je govorio o opraštanju. Apostoli su ga o tome ispitivali. A i mi svi svećenici doživljavamo da nas vjernici jako puno pitaju o opraštanju. Posebno u ispovjedima. Mnogi se muče s tim opraštanjem. Neka ljudima nije jasno i što je opraštanje. I brinu se što ako nisam uspio oprostiti. Pa nas isto o tome pitaju. I onda... Treba li oprostiti ako te nitko nije zamolio za oprost? Evo, dobro ste mi uletili s ovim pitanjem. Pa da. Čak i tada. Jer opraštanje ne mora biti povezano s uvrediteljem. Opraštanje je akcija duše koja je povrijeđena. Ako povreditelj ima želju za oproštenjem, ako se ispriča, ako mu je žao i ako se kaje, to svakako olakšava i ubrzava proces opraštanja. Ali često toga nema. Ali opraštanje se ipak treba dogoditi da bi se oslobodila duša čovjeka koji je povrijeđen. I onda smo kroz tu duhovnu obnovu prošli kroz tih 12 koraka u opraštanju. A svakako prvi dan smo proanalizirali što sve nije opraštanje i što sve ne smije biti opraštanje. Ne? Tako da se te sve nekako nejasnoće otklone, pa da čovjek nekako hrabrije prođe kroz te korake da bi doživio opraštanje kao jedan milosni trenutak oslobođenja svoje duše. Jer je opraštanje baš jedna avantura. Ti ne možeš sebe prisiliti da moraš oprostiti. Ili si zadat vremenski rok do kad ćeš točno oprostiti. A mnogi bi htjeli da taj vremenski rok taman bude badnjak. A neće to uvijek baš tako. To je jedna neizvjesnost gdje se baš trebam prepustiti. Činim sve što mogu ja, ali se molim Bogu da On moje slabe snage dopuni da zajedno dođemo do tog cilja. Vi ste to, dakle, uspjeli u 3 dana. Rekli ste 12 je koraka. Pretpostavljam da ste ih onda nekako razdvojili, koncipirali. Možete nam samo kratko, nemamo doduše puno vremena, ali tema je doista interesantna i vjerujem da će zainteresirati mnoge. Što je to što ste rekli da na početku nije opraštanje i ne može se smatrati opraštanjem? Pa, mnogi očekuju da opraštanje znači i zaboraviti. Što samo po sebi nije baš ni logično, jer onda ne bismo više znali što smo oprostili. A i hvala Bogu, većina ljudi ipak ima zdravo pamćenje, pa ne mogu zaboraviti. Također, mnogi misle da se mora nastaviti neki odnos nakon opraštanja, što nije nužno, a nekad nije niti moguće. Mnogi se, nažalost, mučimo i sa nekakvim oblicima osvećivanja. A prvi korak
u tom cijelom procesu opraštanja je ne osvetiti se. Onda jedan od koraka je kojeg mnogi i ne vole pokušati razumjeti svoga uvreditelja. Probati ga upoznati kroz što je on prošao, koja je njegova životna formacija i odgoj, kako on to funkcionira, zašto mi je to napravio. I tako, evo to samo neke ovako od crtica. Zanimljivo. Mi smo vas posjetili tijekom toga vremena, stoga predlažem da sada zajedno pogledamo i prilog koji smo snimili u vašoj župi, malo bolje upoznali neke od vaših župljana i evo čuli malo više o svemu onome na koji način se oni angažiraju, što rade i čime se, odnosno što su si dali u zadatak unutar vaše župne zajednice. U božićno vrijeme svoj pogled usmjeravamo na jaslice, divnu sliku Marije i Josipa okupljenih oko njihova novorođenčeta, djeteta Isusa. Spasitelj svijeta koji leži u skromnoj betlehemskoj štalici, pravi je Bog i čovjek, rođen u pravoj obitelji koja će svojim svetim životom postati uzorom svakoj našoj obitelji, čak i danas. A vjernici s područja zagrebačkih naselja Sigečica, Folnegovićevo, Kanal i Trstik imaju posebnu radost nazivati se župljanima župe Svete obitelji i svoj župni blagdan slaviti u svetom vremenu božićne osmine. Bio je to lijepi povod da se uputimo u posjet ovoj župi i upoznamo neke od župljana koji su svoje talente i slobodno vrijeme stavili na raspolaganje svoje zajednici. Caritas djeluje dosta aktivno u ovoj župi, imamo oko 60-ak štićenika. Nažalost, možda je to i stvar demografske situacije, uglavnom su nam naši štićenici manje obitelji, a više osobe koje su u penziji ili koje su trajno nezapošljive, bolesne. Tako da mi onda njima pokušavamo jednom mjesečno osigurati nekakav bon ili hranu kao ispomoć. Nekima osiguramo grijanje, drva ili plinske boce i tako. A imamo i više puta godišnje nekakve akcije. Sad smo recimo za dan siromaha imali baš jednu specifičnu akciju koju smo bili potaknuti Svetim Ocem Franjem, koji je rekao da bi se sa pravim siromahima trebali više družiti. Pa smo onda organizirali jednu katehezu koju je održao naš župnik. Nakon toga je bila misa, neki su koji su osjećali potrebu, nakon puno godina se prvi put ispovijedili i nakon toga je bio grah i kolači i druženje, tako da evo ga, oni, neki od njih su poželjeli da tako bude svaki mjesec, ali to još nismo u mogućnosti, pa vidjet ćemo kako će ići dalje. Mi smo zaista jako sretni što imamo volontere koji, kakva god je potreba od toga da bude poruka trebaju tenisice broj 38 ženske, ne znam, školska torba, pa do toga treba nekakva peć, da se uvijek pronađe što fizički ili kad treba volontirati ili kad treba odnijeti taj paket financijski. Imamo naš žiro račun, je objavljen na svim relevantnim mjestima, ljudi to znaju, čak se manje sad ostavlja u crkvi u onom kasliću za Caritas, više preko na žiro račun dobivamo novaca i zaista nikad nije usfalilo. Uvijek se brinemo, bila je korona, pa ljudi su bili zabrinuti za situaciju, ali mi smo tad najviše dobivali. Za akcije Božić, Uskrs opet jako puno dobivamo, tako da u stvari nikad nismo presušili i evo sad smo se isto brinuli kako će biti sa ovom godinom poskupljenja koja su bila za grijanje. Opet nekako smo izdržavamo na računu, uvijek imamo novaca. Tako da, evo, Bogu hvala. Imamo volontera, uglavnom su to mlađi ljudi koji pitaju kako mogu pomoći u smislu, ne znam, da li jednomjesečno ili ne znam, više puta, ali imamo oni koji učestalo idu k tim našim štićenicima, rekli bi i više puta mjesečno, a imamo onih koji jednom godišnje se uključuju ili dva put godišnje, dakle svak po nekim svojim osobnim preferencijama, slobodnom vremenu, sve u slobodi, ništa ne forsiramo, jer uvijek
uvijek se nekako sve riješi. Nemamo, neki put mi moramo više potegnuti, ali vrlo rijetko. Uglavnom volonteri odrade ono što smo zamislili da odrade. Za mene je to jedan dio mog poslanja za koji ja oduvijek znam da moja svrha je između ostalog pomagati drugima, jer ja sam blagoslovljena sa svime i u principu to je jedan dio kako mogu vratiti. Dakle, to je samo mali dio načina kako mogu reći hvala Bogu za sve što mi je dao. Prvo smo se nalazili srijedom, ali sad nedavno smo to promijenili na petak. Obrađujemo razne teme, nekad proučavamo biblijske tekstove i neke prispodobe. Nekad nam župnik ima više onako predavački, predaje nam. Imamo radove po grupama, često gledamo i filmove. Evo zadnji, volio bih istaknuti film Fatima koji je snimljen 2020. To smo zadnji gledali, bilo je stvarno lijepo. Okupi se 20-tak mladih raznih dobi, evo tako otprilike moje dobi i mlađi od početka srednje škole, pa skroz do mladih koji već rade, koji su završili fakultet. Prvo imamo taj, ajmo reći, formalni dio gdje obrađujemo neku temu, a poslije se onda uz hranu i piće družimo. Ja sam na taj vjeronauk krenuo u sklopu mojih priprema za primanje sakramenata kršćanske inicijacije i poznavao sam neke mlade. Na tom vjeronauku sam ih još dosta upoznao i jako mi se svidjelo, pa sam i nakon priprema nastavio dolaziti. To nam puno znači i drago nam je da je to župnik uveo. U našoj župi već duže vrijeme nema nekog zajedništva među adolescentima i među mladima i to me baš potaknulo da se kupim nekakvu grupu dječaka, ako ne djevojčica, pošto ne igraju nogomet, baš da se skupimo svi zajedno, evo, da provodimo neko vrijeme, da se družimo i da potaknem tu zajednicu. Ima nas otprilike 12-13, tako nešto. Kad je škola, malo je teže organizirati da se nalazimo, ali otprilike ono jednom tjedno igramo nogomet na školskom tu pored crkve blizu. I evo to ono, pokušavamo isto vježbe zato što na samoj ligi nema psovanja, nema, potiče se taj fair play i evo to vježbamo na trenizima, vježbamo neke taktike i evo za sad je dosta dobro. Sad smo točno na polusezoni, sad je pauza na polusezoni i ovo je tvrdo natjecanje, nažalost nisu rezultati kojima smo se nadali, ali evo, trenirat ćemo, naravno bez molitve ne može i nadamo se za boljim rezultatom sljedeće polusezone. Misna slavlja u ovoj župi uveličavaju 4 župna zbora. Dječji župni zbor Čarobne frulice okuplja djecu od 1. do 7. razreda osnovne škole. Uz redovitu nedjeljnu svetu misu, zbor pjeva i prigodom zaziva Duha Svetoga za početak školske godine, slavlja sakramenata prve svete pričesti te mise zahvalnice za završetak školske godine. Tu su i župni zbor mladih Bijeli san te zbor Beatus, a pjevanje na nedjeljnoj svetoj misi u 10:30 sati te na glavne svetkovine i blagdane predvodi mješoviti župni zbor Marijan Mihelčić koji vodi sestra Jelica Dolić. Ova župa, ja mogu reći da je imala Božju sreću, da je u nju već 40. godine kao kapelan prvom župniku Petru Kovačiću došao naš svećenik za kapelana Marijan Mihelčić, koji je ovdje zapravo ostavio duboki trag jer je se bavio, volio je pjevanje, svirao je i na osobit način je ovdje uzgajao crkveno pjevanje, znači njegovao, tako da je pod njegovim dugovodišnjim župnikovanjem ovdje crkveno pjevanje zaista doživjelo svoj vrhunac i mislim da se u ovoj župi još uvijek osjeća duh toga koji je prepoznatljiv i uistinu živi. Što se tiče repertoara, znači to je klasičan crkveni repertoar, crkveno pjevanje, mise, pjesme za narod s jedne strane, s druge strane izvode se i neke pjesme naravno nabožnog karaktera koje nisu, ajmo reći, pjesme koje su iz crkvenih pjesmarica, nego su pojedini skladatelja, prigodne pjesme i tako dalje, uz naravno sve ostale pjesme koje se pjevaju prigodno i koje su pjesme pučkog karaktera. Pa naš zbor je znači mješoviti zbor ženski i muški mješoviti zbor.
četveroglasni. Ja bih rekao da je to nekako po svim župama, pa i po mojoj rodnoj, nekako malo, da je uvijek nekako smo manjkavi sa muškim glasovima. Ženskih ima glasova, ima više nego muških. A što se tiče vezano za COVID, pa on je djelovao, ja bih rekao, malo, nas je, kako bih rekao, smanjio nam broj, zato što jedan dio naših dugogodišnjih pjevača je imao pauzu od 2-3 godine i bolesti i nepjevanje je ostavilo traga, tako da u ovom momentu zbor je nešto manje brojan. Pa evo, s obzirom da za crkveno pjevanje, ja bih rekao, treba samo ljubav prema pjesmi, odnosno ljubav prema crkvi i htjeti. Ja obično kažem, ako netko uđe u crkvu i osjeti zvuk orgulja i ako ga i malo potakne, sasvim dovoljno da dođe u zbor, svi smo mi došli nekako, eto, možda ne misleć, nego nekim poticaj, možda na neki nagovor nekoga, ili neko rekao, čuj, mogao bi doći, pa mogao bi probati. Znači, sve se nauči, nije problem, bitna je volja. Naš zbor je u zadnjih, ajmo, ja ću se ograničiti, 10-12 godina, bio kod naših Hrvata u Željeznom. Bilo je jako lijepo, vrlo lijepo primljeni, pjevali smo u crkvi u Željeznom. I bio je ono što je isto kuriozitet, išli smo u posjet Hrvatima u Rumunjskom, Karašov, Klokotić. I bili smo baš u to vrijeme u jednom prekrasnom svetištu i to me se jako dojmilo, mislim, svakoga člana crkvenog zbora. Zove se Marija Radna po rumunjski, a to je sveta Marija zaštitnica rudara. Tako da je to bio jedan možda uzbudljiviji naš nastup, osobito s obzirom na to da smo tada malo bolje upoznali hrvatsku zajednicu u Rumunjskoj. Naravno, odnosi se to i na gradišćanske Hrvate, gdje smo bili savršeno primljeni, stvarno jedno lijep doživljaj i onako i vjerski i narodski da se upoznamo. A od domaćih putovanja, bih rekao, bili smo jednom prilikom u Kreševu i posjetili Srce Hrvatske Bosne, Kraljevu Sutjesku. U Kreševu smo baš bili na župnoj misi. Bili smo dva puta u posjetu, između ostalog, preko hrvatskih krajeva, zapadne Hercegovine, sjeverne Bosne prema Livnu dolje i završili bi u Međugorju. Eto, možemo reći da smo dva puta bili na večernjoj svetoj misiji gdje smo vodili, gdje je bilo pjevanje i na župnoj misiji u crkvi Svetog Jakova na nedjelju, gdje mogu reći da jedan od naših zadnjih nastupa je bio, ja bih rekao, famozan. Eto, časna Jelica je to vodila. Tada je bio baš onako, to je negdje bilo pred COVID, ja mislim, tako je to, da je bilo to zaista jedno uistinu lijep doživljaj svega i svetišta i ovoga i objedinjeno u pjevanju, a pjevanje je dva puta moljenje. Ova zagrebačka župa broji čak 10.000 duša te okuplja brojne obitelji, ali poseban je blagoslov upravo njihovo zajedništvo u okrilju župne zajednice pod zaštitom svete obitelji Isusa, Marije i Josipa. Evo nas natrag u studiju. Vjerujem da ste bili zadovoljni, kako to volimo reći, sa svime onime i brojem koji se okupio i na samoj svetkovini, ali i na svemu onome što je prethodilo prije, vašim župljanima koji su bili zainteresirani i htjeli doći i oplemeniti se dodatno osnažiti ovom duhovnom obnovom. Idemo malo samo još povezati, dakle, svetkovina svete obitelji, naša obitelj danas, ono kako ju mi živimo i gledamo i možda još povezati sa ovom temom oprosta. Znamo nekako i unutar obitelji zamjerati jedni drugima, roditelji djeci, djeca roditeljima, bilo da su mlađi, bilo da su stariji, supruga, suprugu ili obrnuto. Što nas zapravo uči sveta obitelj? Da. Evo, sveta obitelj, svi ju promatramo kao obitelj svetog Josipa, Marije i Isusa. I onda smo nekad skloni idealizirati tu obitelj na pogrešan način. Ta obitelj jest idealna.
ali je to obitelj koja se susretala s normalnim ljudskim problemima, teškoćama i krizama koje proživljavaju i današnje obitelji. Samo Sveto pismo nam baš jasno opisuje te brojne probleme. Morali su ići u izbjeglištvo u Egipat, odmah na početku. Živjeli u siromaštvu od Josipovog rada. Jednom prilikom znamo da su Josip i Marija izgubili Isusa na hodočašću, pa ga tražili 3 dana, pa ga pronašli u hramu. Nervirali se i živcirali dok ga nisu pronašli. Vidjeli da gube kontrolu nad svojim djetetom. Trudili su se odgajati ga u duhu vjere. I oko svega toga se brinuli. Sve su to itekako problematične i krizne situacije kroz koje su Josip i Marija prošli. Piše u Svetom pismu stalo, Marija je sve te događaje prebirala u svome srcu. Tako ona lijepo ispričala evanđelistu Luki, koji onda to sve i bilježio. I promatrali su što sve to što se događa u njihovoj obitelji, što to znači i koja je Božja volja s njima. I pokazali su kako se može složno u ljubavi živjeti i rasti i djelovati. I svoje Isusovo djelovanje je pokazatelj toga što je kroz svoju obitelj proživljavao. I danas obitelji proživljavaju krize. I neizvjesnosti, sami to vidimo. I baš je tu potrebno molit se i utjecat se sve te obitelji za pomoć. Vjera je tu jedan veliki motivator da bi čovjek uopće vidio smisao zajedništva, smisao opraštanja. Svako opraštanje čovjeku daje novu priliku da idemo dalje. I upravo u obiteljima se to sve uči i živi. Kako Papa lijepo zove obitelj kućna crkva, u kojem roditelji vrše svoju svećeničku i katehetsku službu, posvećivanja svoje djece, službu molitve, poučavanja u vjeri, sudjelovanja na svetoj misi. Obitelj je malena crkva i tu sve kreće, posebno za djecu. Evo, pa onda se ja nadam nekako da se to i osjeća kroz djelovanje i rad naše župe Svete obitelji i da je i naš župni blagdan jedno dodatno ohrabrenje svim obiteljima da se i dalje trude i da kroz svoje neizvjesnosti prolaze s radošću i sa nadom. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru. Hvala od srca na pozivu. Hvala vama na pozornosti, dragi gledatelji. Slijedi pregled dana. Ostanite i nakon toga uz Laudato televiziju. Svako vam dobro i srdačan pozdrav. Božić kao blagdan Isusova rođenja na poseban način okuplja naše obitelji. U svojoj biti Božić je proslava zajedništva, ljubavi i mira. Blagdan neizmjerne Božje ljubavi koju primamo kroz rođenje njegova ljubljenog sina, našeg spasitelja Isusa Krista. Obitelj Markotić iz Matulja jedan je od primjera obitelji koje radosno u zajedništvu slave Božić. Njihova obitelj je, moglo bi se reći, u istinu posebna. Marica i Marijan, uz 5 biološke djece, svoj dom i svoja srca otvorili su i za njihovu udomljenu djecu, koja su, kako kažu, punopravni članovi obitelji. Do sad smo udomili 5 djece, 2 cure su izašle iz udomiteljstva i evo radujemo se što smo ostali još uvijek tako, da ne kažem, za nekoga bi to bila velika obitelj, ali nama je to nekako normalno zato što smo mi cijeloga života smo u stvari imali veliku obitelj. Radujemo se što smo doživjeli još jedan Božić, što smo svi zdravi. Zahvalni smo Bogu na svemu što smo proživjeli ove godine. Odista smo dobili puno blagoslova. Dobili smo puno blagoslova i sa ovom našom dječicom koje su nam uljepšali sve naše dane. Nema ničeg ljepšeg nego doživjeti radost u očima djeteta i kada je dijete to sretno i kada to možemo skupa podijeliti. Evo, to nam je nekakav cilj u životu, učiniti sretnima ljude oko sebe
djecu oko sebe koju imamo i pomoći nekome u životu. Na Božić smo pozvani staviti u središte onoga koji nam se odlučio darovati u poniznosti i jednostavnosti, te s takvim stavom srca njega nasljedovati. A za sam Božić potrebna je priprema. Marica Markotić podijelila je s nama kako se oni kao obitelj pripremaju za sam Božić. Ujutro kad ih budim, oni su veseli, nikad ne mrmljaju, svi su sretni da idu u crkvu, oni zapravo su svi ministranti, svi ministriraju, raduju se, u stvari proživljavaju taj Božić i shvaćaju zapravo koliko je to bitno, ne samo recimo taj Božić kroz nekakve darove ili kroz to što se danas reklamira u svijetu, nego odista na jedan duhovan način da osjeti se koliko su oni zapravo sazreli kroz sve to i da stvarno uživaju u svakom tom trenutku, u paljenju, recimo prve svijeće, šta ta svijeća zapravo znači. Onda razgovor teče u tom smislu koliko zapravo ima mira, ljubavi, nade u ovom našem životu, što za nas zapravo znači to rođenje samog maloga Isusa. Među svih običaja koje recimo imamo na badnji dan, to je ovo badnje veče, kada recimo poslije večere i poslije molitve koju mi zapravo radimo svako večer, molimo krunicu, znači uz jedne prigodne božićne pjesme smo svi skupa smo zapravo radili naše jaslice, kitili smo bor. To me tako podsjeća čak i na moje djetinjstvo uz moje roditelje, gdje nam je to uvijek sa nekim nestrpljenjem smo iščekivali cijeli dan kad ćemo početi zapravo kititi taj bor i tako dalje. Nekoliko članova obitelji ohrabrilo se stati pred našu kameru, a Sara i Angela rekli su nam i što Božić za njih predstavlja. Za mene Božić je jedno čarobno vrijeme koje je ispunjeno ljubavi i poštivanjem obitelji. Kako je mama rekla, svi se družimo i jednostavno to je stvarno jedno čarobno vrijeme koje stvarno ne može biti bolje. Uglavnom, svaki kršćanin se radi u tom vremenu i čekamo dočekujemo Isusovo rođenje, točnije Isusov rođendan. I drago mi je da sam na Božić s obitelji, što se družimo, što se poštivamo i drago mi je što je mama udomila još djece, što mogu se s njima podijeliti kako se osjećam. Mom bratu i meni ovo je drugi Božić ovoj obitelji. I za nas bi to bilo nešto novo, zato što ja i Angel prije nismo slavili tako Božić kao tradicionalno, već bi bilo samo možda koji poklon i ne bi se baš družili kao obitelj. Ali eto, sad smo dobili tu priliku i jako sam sretna radi toga, zato što je obitelj nešto najvrijednije što možeš imati u životu. Znaš da se na njih uvijek možeš osloniti i da oni nikad neće otići iz tog života. I naravno, to su uvijek za tebe. Mislim da svako dijete zaslužuje tako ljubav i da bi svako dijete se trebalo tako lijepo osjećati na Božić. A na kraju zaključujemo poticajnom porukom. Žao mi je što sve je otišlo u tom nekakvom smjeru, u smjeru nekakve trgovine, jer ljudi zapravo Božić trebaju doživjeti na jedan sasvim drugi način, kroz da sagledaju malo više kao prvo sami sebe, zatim svoju obitelj, ljude oko sebe, da malo više otvore svoje srca i da se više ne pitamo gdje je nestao čovjek. Da prvo ga nađemo u samom sebi, da se povežemo malo više sa našim tvorcem, sa svevišnjim, i na takav jedan način, ako bi svi ljudi radili, onda bi uistinu doživjeli pravi Božić. Da na Božić nitko ne smije biti zaboravljen, prekrasnim primjerom pokazali su mladi splitskog SKAC-a.
Drugu godinu za redom pokrenuli su javnost i prikupili pomoć za brojnu djecu na Banovini, te njima i njihovim obiteljima božićne dane učinili još ljepšima. Ove godine smo do obitelji dolazili u suradnje s našim kolegama iz drugih udruga koje i dalje djeluju na terenu i u suradnje sa župom Ivana Pavla II. I župom Svetog Bartola u Hrastovici, koji su biti naše baze. Župni Karitas nam je dao nekoliko svojih obitelji, a isto tako smo u suradnji s Sadrom došli do obitelji iz područja Gline, a u suradnji s Crvenim križom Sisak smo došli do obitelji iz područja Siska. Ove godine je novitet da na području Siska imamo i Ukrajince i izbjeglice, tako da smo nekako priču malo i proširili, možemo reći. I kažem, izrazito mi je drago što se radi o djeci koju do sad nismo posjetili, obiteljima kojima do sad nismo pomogli na takav način da im darujemo djecu. Jeli? Volonteri iz KAC-a unaprijed su kontaktirali obitelji te saznali što im je prijeko potrebno. Čizmice za zimu, topla odjeća, pribor za školu, ali i slatkiši samo su dio onoga što se nalazi u poklonima. Jako su skromni. I prezahvalni su što mi uopće dolazimo, što smo se mi njih opet sjetili i to im je bilo čudno i drago. Ja kad sam im zadnji poruku kad sam im poslala, najavila dolazak, svi su mi se zahvalili, hvala vam puno, jedva čekamo. Iako nije da oni jedva čekaju darove, oni čekaju nas, traže našu prisutnost jer to je ono što mi radimo, volontiranje u Banovini, ujedinjujemo na jedan način Hrvatsku. Jer mi iz Splita, također iz Zagreba i iz okolice dolaze, ali sad konkretno mi iz Splita dolazimo radi njih gore. To je, znači, mi dolazimo radi njih, a oni su tu radi nas, nekako je svi za jednoga. U ovu akciju uključili su se ljudi iz cijele Hrvatske, no ono što je najvažnije, pokazali su otvoreno srce, srce u kojem se rađa Krist Spasitelj. Najprije bih rekla da je sve na volonterskoj bazi, u smislu da je naš interni web izradio jedan od naših volontera i onda smo morali pratiti taj unos poklona i slično, tako da je prava jedna vojska iza ove akcije i puno je stati uloženo. I bilo je situacija kad ono, cijela 24 sata se ne javi ni jedan donator, kao nitko se ne zapiše za poklon i baš smo onako bili malo hoćemo li uspjeti jer lani se sve razgrabilo u 3 dana. Međutim, evo sve se riješilo i izuzetno nam je drago što ove godine je puno ljudi iz drugih područja. Imamo donacije iz Osijeka, iz Zagreba, čini mi se da ima iz Makarske, iz Trogira. Ljudi su stvarno od svakud donirali, iz Zadra. Iako nisu mogli fizički dostaviti, poklon su uplaćivali na račun i time nam pomagali u realizaciji ove akcije. Zahvaljujući splitskom SKAC-u, ljudi na Banovini nisu sami. Ova vrijedna mladež tijekom cijele godine otprema pakete pomoći za nastradale u potresu. Pa ja bih to u najmanju ruku nazvao radost, gdje mi odvajamo svoje sredstva, minimalna sredstva, to je nešto malo, a to nekome znači puno. Mi djecu pomažemo, darivamo ih i da ih ne bar netko usreći na ovaj Božić i da širimo radost i ljubav novorođenog djeteta Isusa Krista. Nije samo stvar Banovine, ima ljudi u Dalmatinskoj Zagori, ima ljudi u Splitu, ima našeg susjeda kojem treba pomoć, svima trebamo pomagati. Nas je potres ovim putem ujedinio i to je dobro. Mislim, potres sam nije dobar, ali to što smo se mi digli i što dalje dijelimo je dobro. Volontiranje je odlična stvar, zato što mi mislimo da idemo pomoći drugome i da, pomažemo, ali to je obostrano. Toliko toga mi primimo od drugoga, da to je nevjerovatno. Doći s poklonom u ruci na teren neopisivo je, govore nam ovi ljudi. Podijeliti božićnu radost i barem na trenutak osjetiti kako je tim ljudima svakako je ono što će pamtiti cijeli život. Rekla bih da je bilo neizmjerno lijepo sudjelovati s njima i u svetim misama, pjevati božićne pjesme i nekako se radovati, jer čini nam se da istinski vjernici, s tim da bih naglasila da ne pomažemo samo ljudima koji slave katolički Božić, stvarno ljudi pronalaze nadu u tom malom Božiću, u Gospodinu koji se rađa i rekla bih da se jednako rađa u siromaštvu i u bogatstvu i u trenucima kad žive u 20 kvadrata i u trenutku kad im se napokon obnovi kuća i prijeđu. Pa smisao Božića je svakako u darivanju, darivanju ljubavi, vjere i nade, što mi radimo na Banovini, gdje idemo darivati tim ljudima ljubav, a i oni nama isto zvraćaju tu ljubav.